A u N1 studiju uživo nastavljamo razgovor sa saborskim zastupnikom Neovisnim za Hrvatsku Zlatkom Hasanbegovićem. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, danas se Milan Bandić osvrnuo na silne prozivke koje se tiču financija u gradu Zagrebu, a mnogima se čini sporno ono što je sutra na skupštini osnivanja takozvanog sportskog holdinga. Nije posve jasno zbog čega se osniva, a pretpostavke su zbog novog zaduživanja. Kakav je vaš stav? Pretpostavke su naravno potpuno utemeljen u ključni kontekst u kojem se sve ovo događa je činjenica da se zagrebačke financije nalaze pred kolapsom. Dva desetljeća vođenja grada Zagreba na način da mu je ključno obilježje koruptivno klijentelistički sustav došao je do samoga kraja. Dakle, holding u zagrebačkom gradskom kontekstu je sinonim za neracionalno raspolaganje gradskim novcem, za uhljebljivanje podobnika i potpuno je svejedno govorimo o zagrebačkom holdingu ili ovom takozvanom športskom holdingu. Da ovaj prijedlog koji se pojavio od nikud, zanimljivo, njegov duhovni otac i osoba koja se nalazi na sudu, optužena za različita koruptivna djelovanja. Općenito među ključnim ljudima u gradskoj upravi vrlo je teško naći nekoga ko nema neku optužnicu. Dakle, da govorimo u kontekstu Štokholma i Reykjavika, mogli bi načelno, kada bi imali sve podatke, raspravljati o ovom ili u onom modelu. Ali u zagrebačkom slučaju nema spasonosnog modela sve dok se korjenito ne promijeni ovaj klijentelističko-koruptivni sustav. Biće sigurno sutra puno otpora na skupštini. Između ostalog, mislim, i sam zagrebački holding je, dakle, zadužen do nekog maksimuma, pa se to sve skupa i reprogramiralo već vraćanje tog novca. Bandić danas naglašava da ako će ga se po ičemu pamtiti, da su to investicije. U ovom novom projektu sporno je to što navodno bi trebalo postojati pet direktora, dakle pet Naravno, plaća. Uvijek se radi o direktorima. Dakle, ova, kao i bila koja druga odluka, ovisi o volji Hrvatske demokratske zajednice u gradskoj skupštini. Dakle, oni su do sada djelovali kao pouzdan satelit gospodina Milana Bandića i zapravo uopće ne moramo gubiti vrijeme na rasprave o modelima i konceptima. Usmjerimo se na ono što ste spomenuli, direktorska mjesta i putem podjela sinekura. Gospodin Bandić je vješto više od jednog desetljeća održavao svoju vlast. Kad sam već počela sa ovim gradskim temama, da prođemo i to, evo, neka ideja se pojavila da gradonačelnik Bandić, otkad više nije u koaliciji sa vašima, s Neovisnima za Hrvatsku, da postoje neke ideje da bi se imao neki drugi zagrebački trg maršalom Tita. Ne znam ništa o tome, to su bizarne zamisli, ali poznavajući gospodina Bandića i njegov zapravo ideološki stav, sve je moguće. Dakle, njegov političko-ideološki model se sastoji pojednostavljeno: ujutro na procesiji nosi se križ, popodne se na sakou nosi bedž Josipa Broza Tita. Da je po njegovom intimnom uvjerenju, budući da on je jedan od autentičnih titoista,
nikada ne bi došlo ni do promjene trga maršala Tita. Dakle, proceduralno, ima li šanse da recimo takva neka ideja prođe? Dakle, u postojećim okolnostima, dakle, imamo ovu novu skupštinsku većinu koju smo vidjeli kod proračuna i ona sve može. Dakle, ukoliko zato pridobije zastupnike Hrvatske demokratske zajednice, to će proći. Dobro, i odbor za imenovanje bi to trebao recimo amenovati. Naravno, ali u konačnici o svemu donosi odluku gradska skupština. U gradskoj skupštini postoji nova skupštinska većina. Ukoliko ona to želi, ona može učiniti bilo što. E sad, svojedobno, ne tako davno, kada je bila situacija oko izglasavanja gradskog proračuna i kada ste zauzeli stav oko gostovanja Palme domaćinstva Bandiću, željeli ste iskoristiti tu mogućnost rušenja kvoruma, odnosno da uopće ne prođe proračun, ali toga nije bilo sada kod izglasavanja o privatizaciji, zakona o privatizaciji. Dakle, ovdje to su dvije različite stvari. U gradskoj skupštini nije bilo riječ o rušenju kvoruma, već našem jasnom stajalištu da iz političkih razloga nećemo podržati proračun, svjesni da u svakom trenutku postoji alternativna skupštinska većina koja je kroz cijelo vrijeme od konstituiranja skupštine činila drugi pričuvni ešalon gospodina Milana Bandića. Dakle, ne kao što je gospodin Kalinić ujutro kod vas rekao da smo očekivali da proračun neće proći. Upravo suprotno, bili smo sigurni da će proračun proći i željeli smo stvari istjerati na čistac i pokazati tko je istinska oporba, a tko većina u gradskoj skupštini. Što se tiče ovog događaja u Hrvatskom saboru, treba jasno reći. Ja sam glasovao protiv donošenja toga zakona. Cijela situacija je nastala na način da se u jednom trenutku gospodin Bernardić probudio iz zimskoga sna i pokušao nametnuti kao novi takozvani vođa oporbe. Pozvao je zastupnike da napuste sabornicu. Budući da mi ne djelujemo na daljinski aparat gospodina Bernardića i gospođe Pusić, mi smo ostali u sabornici, no s druge strane pokazalo se, i to javnosti nije dovoljno jasno, u tom trenutku postojao je kvorum, dakle u samoj sabornici, u sabornici je sjedilo znači 76 zastupnika parlamentarne većine. I cijela ova situacija je nastala zbog politikantskog manevra gospodina Kosora i gospodina Dodika, koji, eto, navodno nisu uspjeli na vrijeme stisnuti onu tipku za glasovanje. Drugim riječima, ja sam rekao da nije tad usvojen taj zakon, bez obzira na naše protivljenje, bio bi usvojen u petak, ali sad se korigiram, on bi zapravo, neovisno nama, usvojen bio već u srijedu. Dobro, to je jasno, HDZ ima dovoljno ruku. No treba također reći, ukoliko uistinu su gospodin Kosor i gospodin Dodik bili suzdržani ili protiv toga zakona, da oporba nije napustila sabornicu, taj zakon ne bi bio usvojen. Dakle, ovdje se radi o pokušaju prebacivanja odgovornosti na one koji ni na koji način nisu odgovorni, ne samo za donošenje toga zakona, već sve ovo jedan smokvin list i političko-medijska manipulacija koja treba prikriti ili izbjeći odgovor na ključno pitanje. Tko je odgovoran za sadašnje stanje
u INA-i. Kako je do toga došlo? Što ste vi glasovali protiv, da li bi da ste znali, evo Zekanović je rekao da je znao da je ključan glas da ne bi bio u sabornici, da li biste iskoristili tu mogućnost? Dakle, to je potpuno pogrešno pitanje. Da, ne u petak, nego taj dan, u taj trenutak, gospoda Kosor i Hrg bi bili brži 2 sekunde i zakon bi bio usvojen. Dakle, to je jedno potpuno nebitno tehničko pitanje. U tom trenutku je postojao kvorum, ne po hodnicima, nego u samoj sabornici, kvorum parlamentarne većine za donošenje ovoga zakon. Da li tu imate problem sa tim oporbenim SDP-ovim inicijativama, bez obzira na sad sadržaj s kojim se ne slažete? U pravilu da, ali ne zbog inicijativa kao inicijativa, već zbog sadržaja tih inicijativa. S druge strane, mi imamo činjenicu da u ključnim identitetsko-svjetonazorskim zakonima ili zakonima poput ovih o referendumskim inicijativama, vrlo jasno egzistira velika koalicija, ne samo između HDZ-a i SDP-a, već između gotovo cjelokupne oporbe. Dakle, sjetimo se Istanbulske konvencije, sjetimo se ovih rasprava o referendumskim inicijativama. Kada je riječ o samom zakonu koji smo, kako kaže vlada, evo morali donijeti zbog pritisaka koji traju već duži niz godina iz Europskog parlamenta. Ovo je tehnički alibi zakon. I naravno, riječ je o prilagodbi pravnoj stečeni Europske unije. Na što se obvezala hrvatska vlada prigodom ulaska u Europskoj uniji. I to su činjenice. No, i to nije bit. Bit je kako je došlo i kada je zapečaćena sudbina INA-e. A riječ je o odgovornosti tadašnje Račanove vlade i konačno Sanaderove vlade kada su INA-i predana upravljačka prava. Dakle, javnost je potpuno zaboravila o arbitražnim postupcima zbog naznake da jedan od tih arbitražnih postupaka, što je svakom laiku tada bilo jasno, neće uspjeti. Stvorena je medijsko-političko-obavještajna afera koja je dovela do rušenja Oreškovićeva vlade i utrt put onome što možemo nazvati dvorskim pućem koji je doveo gospodina Plenkovića u današnju poziciju to moći. Je sada... Drugo je pitanje, na cijelim ovom kompleksom INA-e stoji, i o tome se uopće ne raspravlja, Damoklov mač druge arbitraže u Washingtonu. Njezin ishod može biti taj da hrvatski porezni obveznici moraju platiti od 2 do 5 milijardi kuna, što bi zapravo bio konačni udar na hrvatski državni proračun i javne financije. Kada sam vas pitala ovo da li imate problema sa oporbenim inicijativama, evo sad je dakle bojkot HRT-a koji su pokrenule organizacije civilnog sektora i Ljevica. Hoćete li se pridružiti? Dakle, te organizacije takozvanog civilnog sektora su bili pouzdan oslonac i aparat SDP-a i HNS-a kada su oni upravljali Hrvatskom radio televizijom. Dakle, sve ovo što danas vidimo je potpuno smiješno. Vjerujte mi, za 10 dana gospoda će zaboraviti na taj bojkot, jer oni politički i preživljavaju isključivo preko medijskog prostora, a mi kao neovisni za Hrvatsku, ni ne možemo biti u tom bojkotu budući da je Hrvatska radio
televizija prema nama pokrenula bojkot. Drugim riječima, to je njihovo pravo i uopće se zbog toga ne uznemirujem. Da vas pitam sad druga tema, dakle struka je podijeljena, a mislim između ostalog to je i političko pitanje, kurikulum povijesti na kojem se znalo da će zastajkivati, to dakle, treći ovo već. Je epilog jedne dugogodišnje trakavice koja je začeta u vrijeme Milanovićeve vlade kada se pokušalo provesti jedan ideološki eksperiment i nasilje nad hrvatskim obrazovnim sustavom, podsjećam na gospodina Jokića, i komesarijat određenog broja pouzdanih povjesničara, stanovite političko-ideološke provenijencije koji su zapravo cijeli obrazovni sustav željeli instrumentalizirati za svoje ciljeve. Nakon toga mi smo izgubili 2 godine na različita političko-stranačka odmjeravanja, trgovine, i ovo što sad imamo je epilog te trgovine. Drugim riječima, gospođa Divjak je niz vodu pustila Jokićeve pouzdanike preko koljena u roku 3 tjedna, što je bizarno, je stvoren jedan novi kurikul koji je u osnovi bolji nego onaj stari. Znači, ali je zapravo... Znači, vi se slažete s time da je to trebalo napraviti, to je dakle novi, potpuno novi dokument? Potpuno novi, to sam zastupaju kao ministar u onoj vladi, da jednostavno treba bez gubljenja vremena, jasnom političkom odlukom, raspustiti tadašnje ekspertne skupine, gospodinu Jokiću, koji je imenovan izravnim dekretom gospodina Milanovića, zahvaliti se, a ovako imamo jednu trakavicu u kojoj je zapravo obrazovni sustav instrument političke trgovine. Mi vama kurikul iz povijesti, a vi nama takozvano STEM područje, takozvanu informatizaciju i sve ono što je povezano sa lukrativnim područjem prodaje informatičke opreme. Dakle, ovo sve što se događa je običan eksperiment nad hrvatskim obrazovnim sustavom. Dobro, cijeli i niz sad zamjerki odgovorio je i Radovan Fuchs ministrici, dakle od pitanja koliko se koristi kritičko mišljenje, kako je zastupljen i definirana NDH. To su sve stručna i koncepcijska pitanja. No, reforma obrazovnog sustava je prvorazredno političko pitanje. Dakle, i za provedbe reforme treba stajati jasna volja, jasni nacionalno-svjetonazorski cilj. Ali oni među vašim kolegama nema. Isto ima jako puno polemika ovoga. I uvijek će biti polemika i osnovno pravilo je u politici, a posebice ono koja bi trebala imati državničke ambicije, ne može se svakoga zadovoljiti. Oni koji žele zadovoljiti svakoga, u konačnici neće zadovoljiti za nikoga. Za kraj, samo kratko, evo, predsjednica je promijenila mišljenje, evo, to se doživjela je zapravo cijeli niz metanoju. Osuda. Da. Dakle, ja sam o tome sve jasno rekao. Dakle, od odgovornih državnika, ne prolaznih političara, traži se jasan stav o svemu, pa i u ključnim povijesnim prijeporima. Dakle, cijeli ovaj slučaj, takozvani, je nastao zbog pokušaja kriminalizacije simbola jedne zakonite hrvatske dragovoljačke ratne postrojbe HOS-a. Dakle, u tom kontekstu ne može biti bilo kakve rasprave jesu li obilježja HOS-a dobrodošla bilo gdje u Hrvatskoj. Jesu u svom integralnom obliku i sa tim pozdravom u svaki dio Motivi Hrvatske. Motivi predsjednice su drugi, predizborni ili... Dakle, drugi kontekst je zapravo povijesna pozadina
samog pozdrava. I kao povjesničar sam vrlo jasno rekao da nije riječ o prastarom tisućgodišnjem hrvatskom pozdravu, već o pozdravu koji je proizašao iz baštine ustaškoga pokreta. I samim tim je taj pozdrav i hrvatski, jer nije proizašao iz baštine bugarskoga ili kineskoga pokreta. I to je jedan od povijesnih hrvatskih političkih slogana, kakav je vjera u Boga, seljačka sloga, Bog i Hrvati i tako dalje. Što se tiče starosti, on je nešto mlađi od samog osnutka ustaškoga pokreta. Prvi put se pojavljuje u službenim glasilima ustaškog pokreta u srpnju 1932. Dakle, star je ukoliko osobu od 87 godina možemo nazvati starom. No sve to otvara besplodne i jalove politikantske ideološke rasprave i podjele. Dakle, zašto je predsjednici bilo važno ovo iskomunicirati sad? Ja to ne znam, to morate pitati predsjednicu. Osobno kada iznosim svoja stajališta, s nikim ne komuniciram, nego iznosim činjenice i istinu za koju vjerujem, da je istina. Ali ovo je samo primjer da se na način kakav imamo danas u hrvatskom javnom životu besplodno i nepotrebno održavaju političko-ideološke podjele. O suprotstavljenim pogledima na traumatičnu baštinu hrvatskog 20. stoljeća, drugoga svjetskoga rata, se nikada neće pronaći suglasje. Dakle, o tome će uvijek postojati podjele. Drugim riječima treba jasno reći da se identitetski temelj hrvatske države ne može temeljiti na propalim baštinama, posebice ne na jugoslavenskom komunizmu. 100 puta ga pokušavali rehabilitirati takozvanim hrvatskim antifašizmom, već isključivo na nacionalnoj volji našega naraštaja i pobjedi u Domovinskom ratu, jedinoj istinskoj hrvatskoj pobjedi u kojoj se beziznimno prepoznaje cijeli hrvatski narod. Stvar je jednostavna. Gospodine Hasanbegović, hvala vam na gostovanju na N1. Hvala.